ženoga, kad smo se napojili? To mi sad trebamo sebi postaviti pitanje, da li se znamo približiti onima koji su teškoći ili trpe, ili kako gledamo na osobe oko nas koje život duboko ranio. Možda o tome ne žele ni govoriti jer je to prevelika rana. Da li prepoznajemo u njima Isusov obraz? Jednom je Isus u prispodobi rekao, tko to od vas koji ima 100 ovaca, pa izgubi jednu od njih, ne ostavi onih 90 u pustini i pođe za izgubljenom dok je ne nađe? A kad je nađe, stavi na ramena sam radost. I došavši kući, zove prijatelji i susjede i rekne, radite se samo, nađu ovcu izgubljenu. Da li mi mislimo na one izgubljene među nama, na one koji se osjećaju nepoželjni, za koje niko ne pita, koje nikome nisu važni? Koliko mi prostora dajemo i onima u svom srcu koji drugačije misle, drugačije se izražavaju i žive? Što poduzimamo s onima koji su utučeni i udareni? Pa mislim da smo otkrili kako se Bog brine za nas svaki dan, a onda trebamo i ljudima to posvjedočiti. A Marija nas poziva da ljubimo ovaj svijet, jer da Bog ljubi kao što je ljubio prije generacije. I u njemu trebamo prepoznati Isusa nazočno. Odgovorni smo za drugoga, a ne kao Kajin. Jer mi svi tvorimo zajedno Kristovo crkvu.